čas broj 2, vježbe broj 1, stani sa koljena, bočni, tu, izdržaj. Dječaci mogu da rade ovako, tu. Vježba broj 2, iskorak naprijed, to, i sa drugo. Vježba broj 3, triceps tlek, u širini ramena, i širimo lakto i idemo. Vježba broj 4, biceps pregib. Vježba broj 5, prebacivanje noga preko stolice.